U okviru projekta Odgovorno prijateljstvo kojeg provodi sklonište za životinje Prijatelje Čakovec, nastala je boanka Volimo životinje, koja će kroz bojanje djecu učiti brizi o kućnim ljubimcima. Projekt se provodi duže niz godina u suradnji sa školama i vrtićima s područja grada Čakovca i šire. Zato što smo kroz rad u skloništu, sada nam je ove godine 19. godina kako sklonište postoji, shvatili da nećemo ništa postići konstantnim gašenjem požara i zbrinjavanjem napuštenih životinja, već upravo edukacijom djece i mladih ljudi na način da oni shvate što znači odgovor na skrb o psu, maci ili bilo kojem drugom kućnom ljubimcu. A nažalost, eto, na neke starije generacije više baš i ne možemo računati. To su još uvijek ljudi koji bez problema danas dođu i traže psa na lanac ili psa u bok za čitav život, što naravno kod nas neće moći dobiti. Mi udomljavamo pse na način da budu kućni ljubimci, da budu ravnopravni članovi obitelji, da se o njima brinu na način kao što smo se barem mi brinuli u skloništu, a to je redovna hrana, redovna skrb, nekakva socijalizacija, nekako druženje, znači jedan odnos između životinje i čovjeka. Bojanka koja će se podijeliti djeci u gradskim vrtićima i učenicima nižih razreda gradskih osnovnih škola predstavljena je u prvoj osnovnoj školi Čakovec, gdje su učenici radobojicama ispunjavali stranice. Jako mi se sviđa i Bojanka govori o tome kako uvijek možemo pomagati životinjama i udomiti ih. Ti brineš o nekoj životinji? Pa da, brinem o jednom mojem zecu i imam dva psa i jednu mačku. Kako se brineš o njima? Ja mislim da se dobro brinem i da ću ponekad imati još više zečeva ili mačka. Kroz sliku smo ispričali priče o onome što nije dobro i ono kako bi to trebalo biti, a ostavili smo dakle djeci da budu kreativni i da uz bojanje sami smišljaju svoje priče o tome kako se zapravo treba brinuti o životinji, što napraviti kad nađu napuštenu životinju, kad nađu ranjenu životinju, kako skrbiti o maci recimo sa mačićima koje nađe negdje u kutiji, u šumi ili slično. I na taj način je nekako nam se činilo najlakše širiti tu nekakvu svijest o odgovornom prijateljstvu, što je cilj našeg projekta. Bojanku su osim predsjednice azila i predstavnika škole predstavili ilustratorica Lea Brezar te gradonačelnik Stjepan Kovač, koji je istaknuo dobru suradnju grada Čakovca sa skloništem Prijatelji. Znate i sami da smo imali prošle godine onu veliku akciju gdje smo uključili Ministarstvo poljoprivrede, da smo zbrinuli sve one pse lutalice prvenstveno iz romskih naselja na području ne samo grada Čakovca nego i cijele Međimurske županije, a bilo je preko 3000 pasa nažalost. I želja nam je iz razgovora i te dobre suradnje koje imamo, jer vidimo da mnoge životinje završavaju nakon što se ih djeca ili obitelji zavole u skloništima. Da se to ne bi događalo i da toga bude što manje, udruga je osmislila naći ovu slikovnicu. Prvenstveno je cilj i namjena da dignemo svijest kod djece da životinje nisu igračke. U okviru projekta Odgovorno prijateljstvo sklonište redovno za životinje prikuplja potrepštine poput starih deka i hrane u suradnji s djecom iz gradskih vrtića i škola. Uz to organiziraju posjete djece azilu i kreativne radionice. Uz pomoć gradskih sredstava tiskano je 3000 bojanki, a nakon podjele tiskat će ih se još uz pomoć donacija.